recimo predaje prvog borbenog hrvatskog zrakoplova, evo kako vi to komentirate, prvi od 12 i jeste li se možda evo čuli sa ministrom Banožićem kako ide ta primopredaja? Ne, nisam se čuo, to je ingerencija načelnika glavnog stožera, on je ministar Sotiška, ministar je načelnik glavnog stožera, sam se otišao u Francusku. Preuzeti taj prvi avion, to je simbolički značajno, to je velika kupovina, dakle, to je ogroman novac. Ja sam to podržavao, podržavam i dalje. To je odluka koja je donesena, ali ljudi moraju biti svjesni, naši ljudi, ne samo kao oni koji plaćaju poreze, to je samo jedna dimenzija pripadnosti jednoj zajednici, jer ne veže nas to što svi plaćamo porez, neki ga ne plaćaju jer nemaju dovoljno. Da je to jako skup borbeni sustav i da je sve danas što se kupuje i proizvodi, užasno skup. A ne predstavlja ono što se u Drugom svjetskom ratu zvalo i u Prvom svjetskom ratu Bundeswaffe, dakle oružje čuva. To je sve ograničenog dosega i uporabe i uvijek postoji protuoružje. Ovo je skupo plaćeno, ispada da bi za novi avion bilo preko 100 milijuna eura po jednoj letjelici. To je s jedne strane stvar prestiža jer u ovoj regiji ih nema niko. Čak i neke druge države to nemaju, međutim to će nas dugo i skupo koštati, to ćemo morati plaćati. Sada je kasno za možda i nepotrebno stavljati neka pitanja. Bilo bi dobro da Hrvatska ima integrirani sustav protuzračne obrane, ali ne bilo kako, nego one koji smo se za taj novac mogli priuštiti. Možda da gledamo sada u tom pravcu, jer snaga tih aviona se mjeri i po tome koliko neki protivnik ima snage da te suzbije, da te drži na distanciji. Ako protivnik ima modernu protuzračnu obranu, integriranu, pa čekaj da nema ni jedan avion, ne možeš mu ništa, ili skoro ništa. To je opet, to su sustave koji su pod potpunom kontrolu dobavljača, to je Francuska država. Dakle, sve to govorim da bih ljude osvijestio da znaju točno u što smo ušli, svakako je bolje imati nego nemati. Nije uvijek bolje imati nego nemati. U ovom slučaju je bolje imati nego nemati, ali to ne smije biti na uštrb opreme i streljiva koje nam u drugim granama kronično, sad je već opasno nedostaje. Dakle, mi ne možemo funkcionirati sa nekoliko desetaka protuoklopnih raketa, mi ne možemo funkcionirati sa, da ne kažem kakvim brojem, to nisu tajne više, dakle kakvim brojem, spomenuo sam protuoklop, punjenja i granate za topničke sustave, tog naprosto nema dovoljno, tog već godinama se to ne obnavlja. Tako da ovo će izgledati sjajno i koristit će nekima kao predizborna platforma, međutim to je sa PDV-om skoro 1,5 milijarde eura i borbena moć tih sustava ima svoje ograničenja. Nekada se proizvodilo po 100 aviona tjedno u Rusiji, Americi u Drugom svjetskom ratu. I ti avioni su imali ogromnu kinetičku ili ubojnu moć. Išli bi na Hamburg, išli bi na Berlin, išli bi na nekakvu metu. Njemci bi ih dosta srušili, ali šteta koju bi ti avioni napravila je 10 puta veća valjda od ukupne štete koja je napravljena u Ukrajinskom ratu. Mi sad plaćamo ogroman novac, za nešto što je lijepo, moderno, ali užasno sofisticirano, skupo za održavanje i u slučaju da s nekim zaratimo, razmišljam sad s kim, ne pada mi na pamet u ovom trenutku, što je dobro, jer nemamo velike i agresivne susjede, njih nemamo. I to je neka dividenda koju ćemo u budućnosti, nadam se, crpiti i od toga imati sreće i koristi, ali, dakle, ne se zanositi. Na kraju kupili smo ih za kontrolu hrvatskog neba. I to je dobro. Lijepo je nebo. I to je dobro, dakle, moja dužnost je da upozorim na ono što nemamo, a trebali smo imati. Na obalne patrolne brodove koji već godinama, evo sad godinama stoji u jednom brodogradilištu s kojim vlast nije uspjela, a to je dužnost vlasti, naći zajednički jezik da ga natjera, da to završi. Mi smo sad taoci jednog privatnog poduzetnika koji gleda svoj interes. I možemo biti. S tim sam rekao. Gospodine predsjedniče. Izvolite. Rekli ste da zemlja dobro napreduje. Znači li to da vlada radi dobar posao? Što sam točno rekao, citiraj. Ne mogu vas citirati. Naravno, ljudi kroz to ventiliraju svoje opće nezadovoljstvo i većina, ogromna većina govori da ne ide.
I sad sam ja rekao da zemlja ide u dobrom smjeru, upravo zato da tu provokaciju učinim. Jer zemlja ako se razvija i raste, ide naprijed u nekom, to je dobar smjer. Dakle, to je u stvari jedini mogući smjer. Oni koji smatraju da je gospodarski rast opasan, a imamo ovoga i one koji su za odrast, a ne za rast, mislim, nema pojma šta je. Sad je to isto nekakva nova filozofija i crkva da se ono moli Boga da se ne raste, jer kao planeta će propast. Neće. Treba biti ono ambiciozan, čak i agresivan, ići naprijed. Kao ljudi s ovog prostora i sa svih naših prostora. Ako ih je išta povijest naučila, to su iz povijesti naučili. Međutim, zemlja ide u tom smjeru, ali ide na jedan, kako da kažem, pomalo deformitetan način. Dakle, rastu je rogovi, uši, rep koji smo odbacili kao Homo sapiens ne tako davno, ponovno raste. Dakle, puno je korupcije, puno je opačina. Mladac raste, ali odaje se porocima, cigarama, drogi. Dakle, situacija je takva da će to vjerojatno preživjeti. Ali da smo sretni i zadovoljni, nismo. A to sam rekao i zato da još jednom shvatimo da europski fondovi nisu tu zauvijek. I da oni koji ih omogućavaju imaju vrlo jasnu računicu. To nije ljubav prema Europi, nego interes svoj. To su najbogatije države za koje nisam siguran da baš žarko žele da im se mi u tom statusu pridružimo, a da to njih previše košta. Ovi europski fondovi će polako ići kraju. Europa ulazi u recesiju. Mislim, mi smo danas slušali ovdje izaslanike vlade i sabora, izgleda još malo i hrvatske trupe su pred Pekingom. Nije baš. Figurativno, naravno. Dakle, dolazi dosta teška godina i najveće ekonomije Europe ulaze u stagnaciju. A to će se osjetiti ovdje. Neće propast, dakle, ovi ljudi imaju ovdje dosta bogatstva akumulirano i uloženo u druge stvari, ali neće svaka godina biti isto. A to se događa zbog određenih pojava i događaja izvan Hrvatske i daleko od Hrvatske, na koju mi nemamo nikakvog utjecaja. Nije ni njihov početak, nije ni njihov tijek, nije ni njihov završetak. A stavljamo se u prve redove i mašemo zastavice. Ne. A nismo zato kupili avion. Taj treba svaki čuvati ono kao najveće nacionalno blago. Ali kažem, u današnjem svijetu nema potpune neovisnosti, posebno malih država, ali moraš paziti da te ne pomuzu i da ne napravi budalo. Ne smije više ništa.